tu je, dakle, jasna razdjelnica u samom vašem pitanju. Dakle, ja prije svega moram i podržati ljude u Škabrnji. Škabrnja je naš grad, odnosno općina, prijatelj grada Vukovara, upravo na tragu te 91. godine. I moram razlučiti, čisto radi medijskih natpisa, dvije stvari. Mada formalno ste vi u pravu kad kažete predstavnici srpske nacionalne manjine, ali vjerujem da i u građanima u Škabrnje apsolutno ne smetaju predstavnici srpske nacionalne manjine ili bilo koje druge nacionalne manjine u koloni sjećanja, bilo u Škabrnji, bilo u Vukovaru. Kad govorimo o političkim predstavnicima, dakle SDSS-u, govorimo i toga morate biti svjesni o čemu mi govorimo. Ja unatoč svemu ću reći, kao što sam i do sad govorio, da u koloni sjećanja u Vukovaru su svi dobrodošli. Međutim, sad shvatite koliki apsurd i koliku širinu, čak i do razine gluposti, to govorim kada ti isti ljudi dođu 17. sa namjerama s kakvim dođu i bacaju vijenac srpskim žrtvama, odnosno zadnje dvije godine uz korekciju, više odjednom su prestale biti srpske žrtve, sad su samo kao žrtve. Pa se postavlja pitanje što rade 18. u koloni sjećanja ako ne odaju počast žrtvama. Znači, ovdje imamo jednu vrlo malicioznu strukturu i ljude koji zapravo omalovažavaju žrtvu Vukovara sa tim činom 17. studenog, gdje odjednom ne postoje dobri i loši dečki, agresori i branitelji, nego odjednom se nekako drugačije dijele žrtve, samo u Vukovaru, samo na taj dan i samo u Domovinskom ratu, u nijednom drugom ratu, upravo ti što najviše kukaju i plaću kada je u pitanju Drugi svjetski rat i ostali ratovi, odjednom više ne postoji zlostavljač, napadač i pravednik, odnosno onaj ko se branio, žrtva. Tako da, jasno je da je riječ o političkoj provokaciji, jasno je da je riječ, što je najgore, o elementima vlade Republike Hrvatske i jasno je da je imalo dostojanstva i digniteta, pijeteta u toj vladi da bi se to zaustavilo i spriječilo. Nažalost, toga nema. Prema tome, hoćemo li mi u Vukovaru se organizirati, samo organizirati ponovno, hoće li to napraviti neko treći ili ćemo imati cirkus kao i do sada. Jedno novu sol na vukovarsku ranu, to će reći vrijeme, ali definitivno, kako ste rekli, vidimo kuda smjera i gospodin Milorad Pupovac i gospodin Andrej Plenković, koji mu je predsjednik u vladi, kada to dozvoljava. Tako da, evo, ništa više od toga na tu temu.